Sa nama je ovdje i premijer kantona Sarajevo, Adem Zoljo. Gospodine Zoljo, dobro vam jutro i sretan vam dan državnosti. Dobro jutro, dobar dan, kako god hoćete. Danas je puno sjeti i ponosa. Sjeti na sve ova mjesta koja smo obišli, spomene obilježja, mezarja, ali kažem jednog ponosa što je opstala ova naša država Bosna i Hercegovina. Ona je opstala još od prvog puta kada se spominje naziv Bosne i Hercegovine, okolna bana i lijepi dana, što se kaže, pa evo do danas. Ali neprijatelji, kako se nastavlja borba za Bosnu i Hercegovinu, naravno nastavlja se i neprijatelji svoju borbu, ali mi opstajemo. Opstaje Bosna i Hercegovina, znači uvijek opstati. Nažalost, kad sam došao ovdje na ovo spomen obilježje, sjetio sam se izjave premijerke Srbije i naravno odmah asocijacija na to da je, gdje je bio genocid, je li bio genocid. Zar je, nije genocid ubijati djecu, ubijati, znači sistemski, organizovano ubijati i djecu i sve ostale. Znači, ovo su pravi simboli koji pokazuju to. I zamolio bih sve te koji imaju dilemu, neka obiću ovdje ova spomen obilježja i u Sarajevu i ostalim gradovima Federacije BiH, naravno i Republike Srpske. I te su granice i crtane izgleda po tim spomen obilježjima, po tim masovnim grobnicama. Ako pogledate gdje su te masovne grobnice, vidjet ćete da su to entitetske granice. Naravno, evo, puno je danas ovdje simbolike od odavanja počasti antifašistima iz Drugog svjetskog rata, zatim borcima, šehidima na mezarju Kovači i predsjedniku, prvom predsjedniku države Bosne i Hercegovine, gospodinu Aliju Izetbegoviću, ovdje spomen obilježju djeci Sarajeva i naravno idemo sada Valteru i žrtvama rata iz Drugog svjetskog rata, također patriotima iz Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Hvala vam, gospodine Zelj. Hvala.